koliko puta tjedno se nalazite? Trenutno imamo 3 puta tjedno plus utakmice subotom ili nedjeljom, a ako nemamo onda organiziramo sami u dvorani ovdje u balonu. U balonu organiziramo tako između sebe, treninge i tako. Aj, 4 puta sjednosti. Od čega se sastoji trening ovako? Ovo su početnici koji su pohađaju tu školu rukometa Olimpije i ovaj. I sad je bit svega je da oni nauču trčanje, hvatanje lopte, igre i takve stvari ovaj. Koliko godina treniraš ti? Vidite ga mati dobro. Tri godine. Reci mi da ti se sviđa ova ekipa. Da. Ti se sviđa sport? Da. Sviđa ti se rukove. Je li možda znaš koliko si golova da sve skupa od kad treniraš? Ne znam. Nekako ja tebe malo snimam pa vidim kako ti to zabiješ. Jesi malo sebičan ili si dobar za dodati lopte? Dobar. Dobar. Jel vam dobar jako? Ništa pitati. Oni počinju zahtjevnije treninge raditi. A čujte, to tek kasnije kad ulazimo u takav što imamo sad vijadito godište u takmičarskom periodu. To bi znači trebalo tako, 7., 8. razred. Intenzivnije treninge, da se tiče malo veće fizičke i takve stvari. Kako si zadovoljan sa njima? S njima sam jako zadovoljan, imamo i dosta i ovaj... Imamo potencijala dobri. Samo je sad, to je sve mlado, to je sve zaigrano, kako će biti dalje, to ćemo vidjeti. Samo pozdraviti ova dva najmanji i najmlađi. Ko je najmlađi? Ja. Koliko imaš godina, Luigi? 7. A od kad treniraš? Godinu dana, znači prije nego si krenio prvi razred? Da. A zašto voliš rukomet, reci? Zato što je moja mama u rukomet. A samo zbog mame treniraš ne. I zbog sebe? Sviđa ti se rukomet? Da. A reci mi, koji su ti idoli u rukometu, jel' znaš? Ko ti se sviđa u rukometu? Koji ti najbolji igrači? Kad gledaš na utakmicu u rukometu pa navijaš, na koga navijaš najviše? Za svakoga. A reci mi, kako se ti zoveš? Antonio. Kako ti treniraš? 2 godine. Ti se sviđa rukomet? A reci mi, čula sam da si tamo bio u Gospiću najbolji. Da. Koliko si golova dao? Nema broja. Puno je golova dao, ne može niti brojati. Toliko je golova dao da oče ne zna im broja. Bravo. Znači, sviđa nam se rukomet, samo tako nastavite, a trenere ćemo mi srediti da budu još bolji. Nama treba samo više termina za trening, a to nemamo ništa. Puno smo zakinjeni. To je jedan od osnovnih problema sporta u dvoranama u Vodicama. Ti predstavi, kako su se momci pokazali u Gospiću? U Gospiću su bili izvanredni, u pretakmičenju su potukli sve što se tiče jedna i druga ekipa. Svi se tak će bija tako da izgubiš jednu utakmicu i nemate više za medalje. I oni su uspjeli doći. Mlađi su došli do zlata, stariji su došli do 4., 5. mjeseca. Super. A kako inače, jer postoji nekakva međužupanijska natjecanja? Imamo sad sa ovima dečkama igramo međužupanijsku ligu, mi i Zadar, to je 2004. I mlađe igra se sistem odraslog rukometa, pravog rukometa. I kakvi su tamo? A tamo nisu se baš, njima treba, oni su mlađi u postotku. U postotku su mlađi, ali rezultati će doći, treba malo vremena. To će biti šta od njih? Biće, dobro. Biće. Imate neku posebnu želju da se poboljša rukomet u Vodicama? Da! Da ima više treninga! Više treninga! Da! Ajmo, Vodicu!